Syngenta – pouzdan partner. Uvek uz vas, vaša Syngenta. Usevi pšenice i ječmova su dobro izašli iz perioda zime i kao što možemo vidjeti dobro su izbokorili. Ono što nam je glavna mera i koja će biti prolećna nega useva, to je prvi prolećni tretman, prvi fungicidni tretman protiv bolesti. Za prvi fungicidni tretman kompanija Syngenta preporučuje preparat Amistar Extra. Amistar Extra je dvokomponentni preparat, ono što je bitno, obe aktivne materije su iz različitih hemijskih grupa. Takođe, vrlo bitna činjenica da i mehanizam delovanja ovih hemijskih grupa, ove dve aktivne materije, je potpuno različit. Na taj način imamo obezbeđeno antirezistentno delovanje, visoku efikasnost i dugotrajno delovanje preparata Amistar Extra. Obe aktivne materije su dobri sistemične komponente, brzo se kreću kroz biljku, imaju zaštitu na novo prirasle, novo stvorene delove, tako da biljku štiti u dugom vremenskom periodu od najznačajnijih bolesti kao što su pepelnica, siva pegavost, lisne rđe kod pšenice ili kod ječmova pepelnica, mrežasta pegavost, rumularijska pegavost ili sočivasta pegavost. Vreme primene Amistar Extra je u fazi od prvog do drugog kolenca, znači to je praksa pokazala kao najbolji moment, što ne znači da ako se bolest ranije pojavi posebno u ječmovima i po pitanju mrežaste pegavosti, moramo primeniti preparat nešto ranije od faze kraja bokoranja do prvog kolenca. Odlika preparata Amistar Extra, pored ubitačnog, znači cidnog, efikasnog delovanja na najznačajnije bolesti i njegovo dugotrajno delovanje je svakako i fiziološki efekat koji preparat Amistar Extra donosi pšenici i ječmu. Fiziološki efekat se ogleda u vraćanju zelene boje, vraćanje useva u jedan fiziološki veći stepen, dakle stvara bolju fotosintetsku masu, više zelene boje koja dalje gura ječam i pšenicu do faza koje su nam značajne za ekstremne, odnosno dobre prinose. Doza preparata Amistar Extra je od 0,6 do 0,75 litara po hektaru i apsolutno zavisi od momenta primene, da li ćemo primeniti kada je bolest već zastupljena, kada imamo simptome bolesti, onda je svakako preporučena doza 0,75 litara, ili radimo preventivni tretman kada bi doza od 0,6 litara bila sasvim dovoljna za efikasno i dugotrajno delovanje preparata Amistar Extra. Što se tiče pojave poleganja, ona se često javlja kada imamo bujnije useve, prekomerno đubrenje u želji da postignemo rekordne prinose. Imamo, naravno, pogotovo u ovakvim vetrovitim uslovima, odnosno područjima Podunavlja, Pomoravlja, taj slučaj poleganja. I da ne bi došlo do poleganja pšenice i ječma, kompanija Syngenta preporučuje preparat Modus Evo, to je regulator rasta, koji smanjuje taj razmak između dva nodusa, taj internodijalni deo, pojačava sam korenov sistem, odnosno volumen korenovog sistema, povećava koncentraciju ćelijskog soka u samoj biljci, u samoj ćeliji i sve to dovodi do jednog stabilnog, vizuelno jednakog useva gde nemamo opasnosti od naknadnog poleganja. Doza preparata Modus Evo je 0,3 litara po hektaru za pšenicu ili 0,6 litara po hektaru za ječam, pošto je ječam, kao što znamo, osetljiviji na poleganje zbog svog habitusa. Što se tiče problema štetočina, one jesu bitne naravno i često na njih pomalo i zaboravljamo ili je u fokusu što se tiče štetočina proizvođačima uglavnom lema ili stenica kao vidljivije štetočine na listu ili klasu, ali ne smemo zaboraviti da se unutar klasića, znači u samom klasu, odvija jedan paralelni život sitnih insekata, kolonija vaši i tripsa i proizvođači mogu lako uočiti tu pojavu ako protresu sam klas, ostanu crtičasti zarezi crvene ili crne boje, u zavisnosti da li se radi o adultu ili larvi, o tripsa ili čitave kolonije vaši. To su sisajući insekti koji svojim delovanjem iznuruju prosto u periodu nalivanja samo zrno pšenice i mi tu pojavu vidimo tek u samoj žetvi kada od jednog dobrog i stabilnog useva uspemo da skinemo jednostavno manji i loši kvalitet. Da se to ne bi desilo, kompanija Syngenta preporučuje preparat Karate Zeon u dozi od 0,2 litra po hektaru koji efikasno suzbija sve navedene štetočine. Karate Zeon sa sobom nosi novu tehnologiju, Zeon tehnologiju, koja ga odlikuje od svojih srodnika iz iste grupe pirotriida nešto dužim i efikasnijim delovanjem, upravo zbog toga što su u mikrokapsulama da aktivna materija je zaštićena i fotostabilizator štiti samo aktivnu materiju, ona se sporo odvaja, sporo se razlaže, tako da pruža nešto duži, kažem, period zaštite i to je ogromna razlika između Karate Zeona i njegovih srodnika, praktično iz iste hemijske grupe. Zamolio bih poljoprivredne proizvođače da se na vreme jave, konsultuju svoje poljoprivredne apotekare, zadruge, kooperacije, na vreme obezbede naša sredstva koja su i po pitanju kompatibilnosti i mešljiva, znači mogu slobodno da mešaju ova sredstva o kojima smo govorili, na vreme nabave sredstva, na listu mesta će se uveriti u povoljnoj finansijskoj ponudi sintđentinih preparata za ovu godinu i svakako proizvođačima želimo dobro zdravlje i stabilne prinose ove godine.